uteg za jug. Samo ruže, ruže, ruže. Iza stvari nema poezije. Sama koža je. A spavali mrak u ružama. Pjesmo ne vjerujem ti. Ti nisi dupla tkanina. Ti jedna si jedina zavjesa, sva od svijeta, svjetlosti i lakoće. Ili samo takovo lišće koje nikamo ne pada. A kako bi uvis izotišle sve riječi da tebe ne prestanu težiti? Da ti vidim usta. Gdje tvoja pjesma jede? Kojim se Bogom pričešćuje tvoje sada? Lahor i zelenoća. Ali njegova obala već razgovara sa strancima. Obrana Dubrovnika od mora i od tebe je i od zalaska sunca. Ne znam kako se uopće može izliječiti od zalaska sunca. Životinja golim očima zalazi u sunce.